gospodina novinara, veliki pozdrav. Da ide da vidim gasto sad, da se ga vidim na slici. Gospodine, da li te savjest grize i te pare, šta misliš koje trošiš od zarađenog mog prvog mjesta, da li će ti izaći za rukom i da li će se obiti o glavu i da li si svjestan ako nešto nisi zaslužio i ako si sjeo na moju stolicu i ako si pograšan prvim mjestom, a moje prvo mjesto ja sam ga uzeo, i da li ti smatraš to ako si ti pročita tako da će to ostati, da to neće biti nekakve popravke, i da li ti svjestan da će to o tebe o glavu obiti, jer ti dobro znaš i sam znaš i treba da bude svjestan da nisi ti zaslužio prvo mjesto, da sam ga uzeo i zaslužio ja. A ja sam rekao od prvog dana, od proglašenja, i kad sam te poda se strpao, da sam ja uzeo prvo mjesto i nikad od toga ne ustajem. Ono što si pročitat, to će biti popravka, nek znaš. A što se tiče mene i tebe, ti znaš, dok ja nisam bio izmjestan, to mogu svjedočiti svi oni koji gledaju i ukućani, da si bio za mene mali miš, a tamo gdje mačke nema, miševi kolo vode. Kad sam ja izmještan, onda si ti naširio krila, jer nije ti imao ko suzbiti. 1000 puta ti je Tomo rekao i ostali i svi koji znaju. Pršam! Samo jednom bubnem glavom. Ako te glavom, samo jednom bubnem koji gasta sa što sam bubnuo. Dalje, znaš Gasto sve šta smo radili i znaš da mi nisi bio ravan ni u čemu. I ne znam da li te je stid što narod gleda što se mojim imidžom i mojim perim naktio. I dobro znaš da sam ja uzeo prvo mjesto. I da li te savjest grize? I šta misliš te pare? Da li će ti izaći za rukom i da li ćeš ti u zdravlju to sve potrošiti i kako to trošiš? I znaš li da sve što nepošteno stečeš, da ti se dvostruko vati i da kasnije na drugom kraju gubiš? Da li ti je to jasno? Jasno mu je, jasno mu je.